Slušajte podcast Duhovna misa o Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Pozdravlja vas sestra Veronika Mila Popić iz družbe Sestara Milosrnica. Put prepoznavanja govora Božijega po osobama koje susrećemo na životnom putu isprepleten je s našim putem traganja za vlastitim izvorom. To je u biti tijek, rijeka životnih okolnosti koja nas dovodi spozna i da taj izvor doista i nije u drugima, nije u ljudima, pa bili oni i naši roditelji. Naš izvor je stvoritelj i piti s njegova izvora čini da prepoznajemo rijeku dobrote, pravednosti, ljepote, istine u osobama koje susrećemo. Prepoznaćemo u njima Božju svetost upravo stoga jer je ista iskra svetosti već prisutna u našemu srcu. Usađena kao dragocjen polog našega života u punini, plodnosti života, jer je od samoga stvoritelja. Današnje prvo liturgijsko čitanje, starozavjetno iz druge knjige o kraljevima, na tom je tragu opisuje susret proroka Elizeja, učenika proroka Ilije, sa Šunamkom. Dok je prolazio Šunamom, mjestom nedaleko brdo tabora, Elizeja je božim čovjekom, svetim dakle čovjekom, prepoznala jedna ugledna žena. Pozvala ga je k stolu, navodi biblijski tekst. Od onda, kad god prolazaše onuda, svratio bi se k njoj na jelo. Biti ugledan ne znači obilovati materijalnim dobrima, već biti moralan, čista srca, čestit, uzoran. Šunamka je, uz ostalo, bila velikodušna. Primila je Elizeja pod svoj krov, ali ne baš bilo kako. Nije se zadržala na jednom ili katkad pruženom obroku, već je vrata svoje kuće otvorila u potpunosti, kad god je Elizaju bilo potrebno. Uz to nije Elizaju dala samo neki sobičak u zapečku, staru, nenamještenu sobu, puno prašine, već je samo zbog njega poduzela dodatne građevinske radove, rekli bismo. Načinila je jednu sobicu na krovu, kaže pripovjedač, namjestila je posteljom, stolom, stolicom i svjetiljkom onim nužnim, ali i onim korisnim. Vidimo, Šunamka je, gradeći na iskri svetosti u svom srcu, izišla iz dotadašnje definiranosti života. Primila je stranca, otvorila svetište svoga srca i vlastite obitelji. Iskoračila je iz sebe, ne dajući svoj suvišak, već samu sebe. Čemu je dalje vodio taj iskorak odricanja od sebe? Evo odgovora. Prepoznavši Elizeja kao osobu s Božim poslanjem, prepoznala je i svoje poslanje novost svoga života. Iskra je rodila iskru. Šunamka je pronašla Boži put za sebe u služenju materijalnoj i duhovnoj podršci proroku. Iako bez potomka, prihvaćenim poslanjem postala je poneprije duhovno plodna. Međutim, ovaj iskorak doveo ju je i do tjelesne plodnosti. Posredovanje proroka Elizeja donijelo je njoj i njezinom vremešnom suprugu nagradu, sina. Dogodine u ovo doba, reče joj Elizej, zagrlit ćeš sina u naručju. Prepoznati Božji poziv i Božji govor u čovjeku i po čovjeku. Božju svetost u osobi. Prepoznati svetost Božju u sebi samome. Onu iskru Božju, duhovnu dimenziju, dah života, sveto područje naše duhovne duše. Sebe osobom od Boga ljubljenom, željenom, stvorenom, spoznati i tako živjeti. Punina je to, smisao, plodnost, naša iskra s velikim i, koja rađa iskru i u drugima i otvara nas novosti života